Idemo sada na pitanje broj 36, poštovani kolega Nevenko Barbarić postavlja ga ministru vanjskih i europskih poslova Gordanu Grliću Radmanu, izvolite. Zahvaljujem predsjedniče Hrvatskog sabora, uvaženi ministre, cijenim da je interes, cilj RH, cjelokupnog hrvatskog naroda, naš opstanak i ostanak u BiH-u, to je država i hrvatskog naroda, to je naš dom, naše svetinje, naša kulturna baština, naša časna povijest. Uvjet ostanka i opstanka jeste ravnopravnost, jeste življenje sloboda po uzoru na demokratski svijet, svakako i kvalitetni uvjeti života, optimalan razvoj gospodarstva. Niti smo jednakopravni, niti slobodni u pravom smislu te riječi, moramo poraditi na razvoju gospodarstva. Potpuno sam uvjeren da nećemo, ne možemo i ne smijemo odustati i da bez pomoći Vlade RH, naš cilj je predaleko, da ne kažem nestvaran. Kao zastupnik u Hrvatskom saboru imam obavezu lobirati, zagovarati, inicirati, činiti sve na jačoj gospodarskoj suradnji jer je ona u interesu obiju država, zagovarati značajniju, sadržajniju prekograničnu suradnju i rješavanje pitanja i projekata od interesa za naše sugrađane s obiju strana granice. Treba nam pomoć, ne nužno financijska, oblasti poljoprivrede, turizma, jer su to naši gospodarski potencijali, naše razvojne mogućnosti. Trebamo učiti o EU fondovima i iskustvima problema demografije. Imamo problema kod provođenja Zakona o pravima hrvatskih branitelja. Želimo čvršću, jaču suradnju u oblasti kulture, športa, pogotovo obrazovanja. Ne želim reći da se po ovim pitanjima do sada nije radilo. Ne dvojim u vašu potporu, poštovani predsjedniče hrvatske vlade. Vi ste u više navrata tijekom godine među Hrvatima u BiH. Pitanje je, možemo li, poštovani ministre, očekivati vaše kolege po ovim temama, njihove pomoćnike, državne tajnike, rješavanje ovih pitanja, ovo je sve u duhu deklaracije položaja hrvatskog naroda u BiH. Izvolite, ministre, odgovor. Dame i gospodo, vi ste zapravo već u pitanju dali i neke odgovore s kojima se slažem. Činjenica je da je Hrvatska među prvim državama koja je priznala međunarodno pravni subjektivitet, znači cjelovitost, neovisnost BiH i aktivni je zagovaratelj i iskreni europskog puta BiH. Dakako, da će nama biti isto tako vrlo drago boriti se za status kandidata u članstvo EU, međutim to prije svega ovisi isto tako o vlasti, o vijeću ministara, ali i predsjedništvu koje nažalost ne reflektira pravo stanje kada govorimo o Hrvatima u BiH, budući da je član predsjedništva nije legitiman kada je u pitanju predstavljanje Hrvata u predsjedništvu. Zbog toga se Hrvatska snažno zalaže za promjenu izbornog zakona kojim će prije svega prethoditi implementacija takozvanog slučaja Ljubić. Mislim da se određenim sadašnjim izbornim inženjeringom preglasavaju, znači, glasovi Hrvata. Hrvati moraju osjećati BiH kao svoju domovinu, što znači da moraju imati temeljna prava. Svaka rješenja koja su nametnuta, a koja ugrožavaju i politički, i pravno, i gospodarski, nacionalni, kulturni i jezični identitet ne mogu biti prihvatljiva za Hrvate u BiH. Prije svega, bezuvjetna podrška Hrvata ne proizlazi samo iz supotpisa Daytonskog sporazuma, nego je to i naša ustavna obveza. I na tome ćemo snažno raditi, prije svega, Hrvatskoj kao članici EU, demokratskoj državi koja je prihvatila sve europske vrijednosti, vladavinu prava, ljudska prava, je u interesu imati neposredno susjedstvo s kojima će to sve skupa dijeliti. Hrvatska nikada neće ostaviti Hrvate u BiH i koristit ćemo sve međunarodne forume na kojima ćemo isticati, zagovarati, razgovarat ćemo sa svim akterima, dakako, kada je u pitanju interes Hrvata u BiH. Evo, samo vi ste spomenuli i da je predsjednik vlade
bio u Mostaru, međutim i svi ministri i svi državni tajnici, ja bih mogao isto govoriti da sam bio 4-5 puta ove godine, a prošle godine isto tako, sutra idem u Plehan. Samo vam želim reći da smo i jučer upravo u Splitu, gdje je predsjednik Vlade ugostio državnog tajnika Svete Stolice Pietra Parolina, koji je također pokazao zanimanje, interes, ali i zabrinutost za položaje općenito katolika u BiH, Hrvata, interesirao se kako isto tako Sveta Stolica može pomoći. U BiH imate puno biskupa, imate institucija, imate zgrada, međutim tamo su sive zone. Što će ima sve te institucije ako nema ljudi, ako narod napušta rodni kraj? Dakle, to ne želimo dopustiti, tu demografsku lošu sliku želimo popraviti i za to će se Hrvatska aktivno zalagati. Ove godine ćemo imati isto 25. obljetnicu Daytonskog sporazuma i dat ćemo isto tako svoj doprinos. Kao Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, novom uredbom predvidjeli smo jednu posebnu ustrojstvenu jedinicu za BiH. Tako da možete vidjeti da smo i tu pokazali zanimanje i političko, i pravno, i gospodarsko, a vi ste vidjeli da smo u koronavirusu također pomogli izdašnom pomoći Hrvate u BiH. Hvala lijepa. Hvala. Poštovani zastupnik Nevenko Barbarić. Zahvaljujem uvaženi potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Mi smo uistinu zahvalni poštovanom predsjedniku Hrvatske vlade i vama ministre na svemu što činite na putu, kompliciranom, složenom putu ostvarenja jednakopravnosti hrvatskog naroda sa ostala dva naroda u BiH. Pravo na izbor svojih predstavnika je minimum ispod kojega ne možemo. Različite slobode, jezik, kultura, sloboda vjere, kanal na hrvatskom jeziku isto je minimum ispod kojega ne možemo. To je jedan proces koji traje, ne možemo, nećemo i ne smijemo odustati od toga. Zamolba je isto tako da paralelno radimo na jačoj gospodarskoj suradnji, ona je od interesa za obje države. Treba nam čvrši odnos u oblasti kulture, športa, obrazovanja, EU fondovi, projekti posebno prekogranične suradnje, možemo napraviti jedan značajni iskorak, sve će to doprinijeti kvalitetnijem životu Hrvata u BiH. Hvala lijepo. Hvala lijepo. 37. pitanje postavit će poštovani